nakon naših Metro Extra evenata u Istri, u Belaju i u Splitu u Meštrovićevoj galeriji. Konačno smo došli put Slavonije i Baranje i nalazimo se u Staroj pekari, u Tvrđi, u Osijeku i kiša nam nije pokvarila planove i dalje smo se okupili u velikom broju. Nekako je Osijek, ne samo Osijek, nego cijela Slavonija i Baranja bezrazložno, rekla bih, zanemarena na karti turističkih destinacija naše prekrasne Hrvatske, a nama kao Metrou je Osijek i cijelo ovo područje vrlo, vrlo bitno. Upravo iz razloga što smo evo po nekim recentnim istraživanjima shvatili da turizam raste i u ovoj regiji, da zapravo ovdje postoji puno, puno potencijala koji je još neiskorišten i da će ova regija kroz neko vrijeme ne samo napredovati u nekom turističkom smislu, nego onda naravno i u gastronomskom koji je direktno povezan sa našim metrom kao najbitnijim dobavljačem ugostitelja. Što se tiče digitalizacije, zaista Osijek je u korak kao i svi ostali gradovi i metropola sama Zagreb sa digitalizacijom. Doslovno vidimo rast iz mjeseca u mjesec i kupci prihvaćaju sve nova rješenja, metrova rješenja i u vidu i ordera alata, rezervacijskih alata. Stvarno su evo genijalni i baš smo sretni da ih danas možemo ovako lijepo ugostiti i družiti se sa njima. Moram priznati da je dobro, izazovno i mislim da nam je i falilo malo, meni i ekipi, malo da nešto promijenimo, jer uvijek smo u te kuhinji među nekim zidovima. Zadnje jelo bi istaknuo, pošto je vegansko, a imamo jako velike borbe ovdje u Osijeku sa veganima, pokušavamo što više ljudima objasniti da probaju, da se odvaže, jer je jako puno okusa različitih značija. To je jelo sa dimljenim tofom, ali evo ovdje sam sad po prvi put vidio par njih, kad sam rekao vegansko, one čudne grimase na licima, ali evo pokušavamo im što bolje objasniti da se odvaže, da probaju, jer samo je to bitno da probaju, jer stvarno je puno okusa i mislim da ne može neko ostati ravnodušan. Tjestenine je bilo uvijek u Slavoniji, gdje je bilo žita, gdje je bilo kruha i bilo je tijesta. Bilo je rezanaca s makom, orasima, tački je bilo, valjušaka, uvijek je bila tjestenina i od fiš paprikaša uvijek je negdje bilo tjestenine. Tako da je u Slavoniji tjestenina dobro došla, a i znaju ljudi. E sad, kad onom ko zna, kad prepozna taj okus djetinjstva, to je onda vidite da ste na dobrom putu. Tipični slavonski proizvodi koji bi se trebali naći na svakom stolu su kulen, slavonska salama, dakle proizvodi, skumesati proizvodi sa puno paprike. No, zapravo mi smo tu zanimljivi dosta, budući da mi radimo prvi slavonski pršut i to je nešto s čime se izuzetno ponosimo. To je pršut koji se proizvodi od slavonske svinje u srcu Slavonije, samo od svinjskog buta i sa malo soli i puno ljubavi. Slavonci su odlični, oni prihvaćaju sve novo i moderno, iako ljudi ne misle tako. Ovdje smo sa učenicima drugih i trećih razreda, kuhari, i danas smo ovdje pripremamo roštilj. Naša ekipa je pripremila 6 jela. Ono što smo prvo čuli, gosti su oduševljeni sa samim ambijentom, znači sa vatrom, sa dimom, sa toplinom, sa užitkom pripremanja ovih jela na roštilju. Ovdje možete vidjeti kreacije naših učenika što su pripremili. Nadam se da ćete to i probati. Pa ono što je Metrou sada u interesu kada smo pozdravili naše kupce, otvorili sezonu, zapravo samo raditi na dostupnosti namirnica, raditi na toj podršci koju im pružamo kada uistinu imaju najviše posla. Na kraju svega, svim našim kupcima, svim našim partnerima želimo uspješnu turističku sezonu, želimo da doista sve ono što su planirali i ostvare i nadamo se da ćemo im biti od pomoći na tom putu.